Poštovani gledatelji, gledate emisiju Pogled s Markovog trga. Moj večerašnji gost je potpredsjednik Odbora za vanjske poslove Europske unije i zastupnik u Europskom parlamentu, Andrej Plenković. Ja vam želim dobru večer i dobrodošli u naš studio. Dobro večer, hvala vam i lijepi pozdrav svim gledateljima TV Jadra. Nekako sam to na početku se nakitio lijepo, onako po našu dalmatinsku, ja to volim malo onako dodati koji komentar više, ali stvarno je lijepo. Evo, sitimo se godinu dana prije, dakle, alkari u Briselu, sada hvarani u Briselu. Svugdje negdje kao leitmotiva, to tako reći, ste vi. Kako zapravo, evo, vi možete prokomentirati, pogotovo ovaj zadnji događaj hvaranje u Briselu, stvarno je to nešto što kao da je donijelo jedan optimizam nakon onih nesretnih događaja, dakle terorizma koji se dogodio. Prvi jedan lijepi događaj. Da, evo, kao zastupnik u Europskom parlamentu i u kontekstu, naravno, izbornog programa HDZ-a kojeg smo predstavili 2013. i 2014. jedna od glavnih odrednica je bila promocija hrvatske kulture, hrvatske baštine, našeg identiteta u institucijama Europske unije, informiranje naših kolega o vrlo bogatoj hrvatskoj povijesti na koju možemo biti ponosni. I stoga kao zastupnici, dakle ne samo ja, nego i svi ostali kolege, nastojimo iskoristiti određene mogućnosti koje imamo na raspolaganju, a to je da prigodom organiziranja posjeta naših sugrađana organiziramo različite kulturne manifestacije. Vi ste spomenuli, lani bilo mi je veliko zadovoljstvo dovesti predstavnike, gotovo sve praktički alkare, Viteškog alkarskog društva Sinj. Svi se sjećamo fantastične 300. obljetnice Sinjske alke i to je bio jedan briljantan događaj gdje su alkari predvođeni mojim prijateljem, alkarskim vojvodom Antom Vučićem i svim ostalima koji su bili tu, impresionirali i kolege i cijeli Brisel, jer su se prošetali od katedrale do Grand Plasa i to su nezaboravne uspomene za sve one koji su vidjeli, ali naravno i za Sinje. Bili su lijepo uvertira brojnim drugim aktivnostima prošle godine. Meni je osobito drago jer je moja majka, koja je znači iz Makarske gimnaziju završila u Sinju, tako da imam i jednu emotivnu crtu prema Sinju i Sinjanima. I bilo mi je zaista drago biti ove godine na Alci i družiti se sa svim dragim prijateljima koje ovom prigodom pozdravljam. Ove godine, evo, koincidiralo je tako baš s našim mandatom u Europskom parlamentu, imamo još jednu veliku obljetnicu, 2400 godina staroga grada na Hvaru, dakle Farosa. Bilježimo trenutak 384 godine prije naše ere, prije Krista, kada su Parani sa grčkog otoka Parosa došli na Hvar, kolonizirali ga. Vidimo da smo, eto, i više nego ponosni. Nisu znali gdje će doći. Da, na Starogradsko polje, dakle Farosku horu, Ager, koji je postao i dijelom onoga što je zaštićeno na UNESCO-voj materijalnoj baštini čovječanstva. Hvar je poznat po tome da imamo i hvarsku čipku i procesiju za križan sa Velikog četvrtka na Veliki petak koji prolazi baš kroz mjesto, dakle moj otac svirče, pa mi je drago dodatno eto da Hvar ima čak 3 važna priznanja UNESCO-a. I u dogovoru s mojim prijateljem Vinkom Marojevićem, krasnim čovjekom i gradonačelnikom staroga grada, ja sam na fešti Svetoga Roka prošlog ljeta pozvao gradonačelnika i njegove kolege da obilježimo taj divan događaj i u Europskom parlamentu, ali ne samostalno, nego u suradnji sa našim grčkim prijateljima, sa mojim kolegom Georgiosom Kircosom, koji nema poveznicu sa Parosom kao ja sa Hvarom, ali je moj prijatelj iz Grčke i učinio je jednu krasnu gestu, povezao se sa gradonačelnikom Parosa, gospodinom Kavajosom, i organizirali smo jedan okrugli stol koji smo nazvali Milenijske mediteranske veze između Hvara i Parosa, između Hrvatske i Grčke, emancipirali našu jadransku, jonsku i egejsku orijentaciju, dakle Paros je jedan od otoka grčkih u Egejskom moru, gdje su došli ugledni stručnjaci, arheolozi, povjesničari, između ostaloga jedan od govornika bio je naš brodel, mogu tako reći, to sam rekao na skupu, Tonko Marojević, čovjek posvećen Mediteranu i mediteranskim temama i čovjek velike kulture, tako da smo imali prepunu
dvoranu u Briselu, izvrsne rasprave i nakon toga otvorili jednu lijepu izložbu fotografija posvećenu i Parosu i Farosu. Posjetilo je 300 ljudi, na otvaranju nam je govorio Antonio Tajani, prvi potpredsjednik parlamenta, grčki povjerenik Christos Stylianides, brojni kolege su bili i vjerujem da smo na taj način napravili jedan dobar uvod za, ja bih rekao, festival aktivnosti koje će Stari grad imati u sljedećim mjesecima, pa sve tamo do rujna kada će središnja proslava biti organizirana i na koju su pozvani i naši prijatelji iz Grčke. Tako da je ovo bila izvrsna prigoda promocije Hrvatske kulture, unatoč i usprkos terorističkim napadima. To je bio prvi događaj tog tipa u Europskom parlamentu nakon onoga crnog utorka na Zaventemu i na metrostanici Malbec, koja je samo 500 metara od zgrade parlamenta. Jedan lijepi događaj, zapravo koji pokazuje da pobjeđuje kultura. Prije svega pobjeđuje život i ono što život čini lijepima, to je kultura, kulturna suradnja. Suradnja koja je eto, na jedan vrlo specifičan način povezala, kao što ste da. Rekli, u mediteranski. Točno. Još bih samo dodao da je važno da vidite cjelinu aktivnosti. S nama je bio i naš župan Splitsko-dalmatinski, moj prijatelj Zlatko Ževrnja, koji je supokrovitelj, jer je županija supokrovitelj svih aktivnosti. I također moj prijatelj i bivši kolega iz ministarstva Andro Krstulović Opara, kao posebni izaslanik predsjednice Republike i dugogodišnji voditelj Meštrovićeve galerije. U svakom slučaju, izniman događaj. Vjerujem da će takvih ideja biti u budućnosti. Mi bi se ipak sada na neki način mogli u nastavku emisije više koncentrirati zapravo na ove aktualne političke teme, odnosno aktualna politička pitanja. Nažalost, jedno pitanje je pitanje koje na neki način nas je i protreslo i potreslo. To je oslobađajuća, nepravomoćna, da tako kažem, odluka, odnosno presuda Vojislavu Šešelju koja se dogodila u Hagu prošloga tjedna, jednostavno nešto što vjerojatno ni sam Šešelj nije očekivao. Koliko mi se čini, ni srpska javnost to nije očekivala, dakle da će se dogoditi oslobađajuća presuda. Kako ste vi zapravo, kako biste prokomentirali to, odnosno kako ste uopće primili tu informaciju nakon svega onoga što ste zapravo od rezolucije pa nadalje napravili po tom pitanju u Europskom parlamentu? Pa prije svega mislim da moramo kao jedna zrela politička javnost gledati cjelinu ostavštine i rada Međunarodnog kaznenog suda za bivšu Jugoslaviju u svojoj ukupnosti. Ova presuda, koliko god svi mi s njom bili iznenađeni, uvjereni duboko i čvrsto u njenu nepravednost, u njenu bizarnost, u pogrešne logičke zaključke dvoje sudaca ovog raspravnog vijeća, u pogrešno utvrđeno činjenično stanje, u svojevrsni pokušaj legitimiziranja projekta Velike Srbije i ekspanzionističke agresivne politike Miloševićevog režima kao svojevrsnog političkog projekta ili platforme koja je to stvorena ne bi li pomagala nekoga van Srbije pa da se malo organizira bolje pa da onda na račun takve politike 15.000 poginulih bude u Hrvatskoj, ogroman broj poginulih u Bosni i Hercegovini, agresija na Sloveniju, na Kosovo i tako dalje, gdje je Vojislav Šešelj kao četnički vojvoda bio jedan od eksponenata najočitijih i najvidljivijih progona Hrvata iz Vojvodine, zastrašivanja, prijetnji, zahvaljujući njegovim govorima i njegovom poticanju i huškanju, mnogi ljudi danas nisu živi. I obitelji žrtava nikada neće imati razumijevanja za ovakvu odluku i ovakvo opće promišljanje i zaključivanje dvoje sudaca raspravnog vijeća. Dakle, ja se ovdje želim vrlo precizno fokusirati na kritiku dvoje sudaca. Imali smo francuskog predsjednika raspravnog vijeća, sudca Antonetija, i senegalskog sudca Nyanga, dok italijanska sutkinja Latanci imala izdvojeno mišljenje gotovo po svim točkama optužnice. I zato sam uvjeren i vidim da je i haški tužitelj Bramerc najavio žalbu, on je duboko razočaran da u mnogim aspektima presuda nije slijedila stav tužiteljstva, da će on izjaviti žalbu na ovu prvostupanjsku nepravomoćnu presudu i da će jedno drugo vijeće u žalbenom postupku, dakle žalbeno vijeće, ostati prije svega na crti vlastite prakse. Jer nismo imali još ovakvu
presudu kada je riječ o kvalificiranju udruženog zločinačkog pothvata. To je bio projekt Velike Srbije, tim više što je ova presuda uslijedila samo tjedan dana nakon presude Radovanu Karadžiću, koji je dobio 40 godina iz kuta svih nas koji znamo što se zbivalo u Bosni i Hercegovini, i to je malo, ali je ona osuđujuća. On je osuđen i za genocid u Srebrenici. Dakle, još jedno raspravno vijeće potvrdilo ono što je rekao i Međunarodni sud pravde i što je nekoliko ranijih presuda Međunarodnog kaznenog suda za bivšu Jugoslaviju ukazalo. Zato mi se čini da je ovdje sudac Antonetti, koji je pokazivao znakove vrlo neobičajnog ponašanja tijekom cijelog ovog procesa, gdje sjetimo se onih video isječaka, oni koji su malo pratili taj 11-godišnji postupak, sjećaju se svega što je Šešelj izgovorio sudu, način na koji je tretirao svjedoke, otkrivao informacije, branio se sam bez branitelja, htio je na neki način negirati sam sud, da mu onda predsjednik tog raspravnog vijeća prije svega prije godinu i pol dana, zahvaljujući medicinskoj dokumentaciji, da jedan krajnje neobičajen, krajnje labav način privremenog puštanja na slobodu, da se on brani, odnosno da se liječi u Beogradu, a čovjek nakon toga ima godinu i pol dana praktički intenzivnog političkog angažmana, gdje je jako teško reći... Dobro, je onda to politička odluka? Dakle, koliki je politički element u ovome svemu? Ovako. Jer upravo ste ovo sad rekli, nakon 11 godina ponižavanja suda, čovjek godinu i pol dana radi, podigao je stranku na nekih 7-8% trenutno podrške po anketama, da. Dakle, podigao je iz mrtvih, što definitivno ima, dakle, prije svega političku reperkusiju, i njegova poruka je sudu i javnosti vrlo jasna. Projekt Velike Srbije je jači nego ikad i neuništiv je. Dakle, ne bih baš rekao da je projekt Velike Srbije jači nego ikad. Projekt Velike Srbije je sve o Srbiji. Ne, govorim njega. Na jako malu površinu koju današnja Srbija ima, jer otišla je Slovenija, otišla je iz govorim iz SFRJ, otišla je Hrvatska, otišla je Bosna i Hercegovina, Makedonija, Crna Gora pa i Kosovo. Dakle, mislim da je ono što je loše, da moramo početi malo veću pozornost posvećivati tome koji su to ljudi koje pojedine države nominiraju za suce međunarodnih sudova. Ovaj sudac nije baš bio sudac u pravosuđu cijelu svoju karijeru, on jest pravnik, on ima određeno veliko životno iskustvo, ali samim sudstvom se on baš puno nije ni bavio. I mislim da je tu riječ više o njegovoj konkretnoj osobi. Ne bih išao tako daleko tražeći neke teorije velikih igara ili zavjera koji za toga stoje, jer mislim da ovu presudu moramo tretirati kao samo prvu fazu i epizodu u ukupnom procesu i pričekati kraj žalbenog postupka, odluku žalbenog vijeća. Mi imamo pravo reći svoj stav. Mislim da je većina političkih aktera u Hrvatskoj institucija bila vrlo jasna, isto tako i u Bosni i Hercegovini. Ovakva presuda problem je i za aktualnu srpsku vlast. I za premijera Vučića i predsjednika Nikolića. Da, upravo sam Nikolića. To htio reći, ili zapravo to okrenuto i prema njima? Pa gledajte, oni su bili do 2008. članovi i najviši dužnosnici Srpske radikalne stranke. Sada su oni naprednjaci i na neki način su se distancirali i od ideologije i od stavova i aktivizma koje zastupa Šešelj. Imaju izvanredne izbore 24. travnja i naravno je da u ovim okolnostima Šešelj takvom presudom, Antonetijevom i tajmingom njene objave dobija na popularnosti, gotovo sigurno po anketama koje vidimo sada, prelazi prag i ulazi u Narodnu skupštinu Srbije i postaje na neki način legitimizirani u smislu izbora politički akter, koji će sigurno svojim aktivnostima zadavati određene poteškoće. Ja ne mislim da on može ostvariti rezultat koji bi na bilo koji način doveo u pitanje generalna očekivanja u smislu pobjednika predstojećih izbora u Srbiji, ali da je on sada napravio problem, mislim na Antonetija, i srpskoj vlasti na određeni način, a i samom sudu, tu nema nikakve dileme. Mislim da se mi moramo tu postaviti vrlo jasno, vrlo trezveno, pomoći tužiteljstvu, sudu, da vodi računa o onome što se zove povijesna istina. Jer ono što će biti ostavština Haškog suda, bit će utvrđivanje činjenica, tko je odgovoran za sve ono što se zbilo. Haški sud nije procesirao sve na najvišim razinama koje je trebao. Nikada riječ o vojnom vodstvu tadašnje JNA, niti KOS-a, niti, znamo da je Milošević umro, pa nakon toga naravno nema ni presude za glavnog političkog lidera cijelog tog procesa i cijelog užasa koji je nastao raspadom bivše SFRJ i velikosrpskim projektom i agresijom. Stoga ovakva presuda Šešlju, bez obzira što je razočaravajuća, nije kraj ovoga procesa i evo, vi ste spomenuli našu rezoluciju, mi smo je donijeli
u roku od 8 dana nakon njegovog puštanja u Europskom parlamentu, gdje smo dobili potporu velike većine zastupnika. Imali vi ste konkretno reagirali brže nego zapravo neke državne institucije. Pa to je bilo interesantno. Mi smo reagirali iz nekoliko razloga. Prvo, reagirali smo ne kao svi hrvatski zastupnici, nego kao politička skupina Europske pučke stranke, ali uz potporu i drugih kolega. Dakle, mi smo radili u taktičkom smislu jedan koncertirani poduhvat parlamentarne diplomacije u vrlo kratkom vremenu. Dakle, od ideje do realizacije usvajanja prošlo jedno 9 do 10 dana, što je jako bitno. I to je bilo jako uspješno. Dobili smo potporu, uvjerili naše kolege da moramo poslati 3 jasne poruke, osuditi njegovu ratno-huškačku retoriku, prozvati Srbiju za neadekvatnu i političku i pravnu reakciju, 3 zatražiti od tužiteljstva da se žali i da žalbeno vijeće promijeni nalog, dakle, raspravnog vijeća. Sve to se dogodilo. Sve se to dogodilo. Srbija je, naravno, se osjetila prozvanom, Bramerc se žalio, žalbeno vijeće je dalo nalog ovom istom Antonetiju da vrati Šešelja u Haga, on si je dao zapravo da reinterpretira odluku žalbenog vijeća. Dakle, tu sam već ja vidio da se događa nešto što je vrlo neobičajeno i što je, po mom sudu, i pravno neutemeljeno, tako da je on dekredibilizirao ovaj cijeli proces sa svoje strane, a upravo on trebao biti kao predsjednik raspravnog vijeća najpouzdanije karika cijeloga ovoga suđenja. No, prepustimo sada žalbenom postupku da traje, da vidimo kako će to ići. Ja sam uvjeren da će drugi suci koji će uzeti taj slučaj sa jednom pravom, realnom optikom u obzir donijeti sasvim druge presude koje će, uvjeren sam, biti osuđujuće. Srbija na neki način ulazi u fokus ili stoji zapravo jedno vrijeme već u fokusu europske politike i političkih događanja koji na neki način mogu utjecati na stabilnost ili nestabilnost ovog područja. Imamo nekoliko aspekata koje želim da prokomentirate. Prije nego što krenemo na ovaj hrvatski aspekt, činjenica da je prvi uvjet koji je Srbiji poslan od strane nekoliko evropskih zemalja pri samom kretanju, odnosno otvaranju ovog procesa pristupanja, odnosno potom i samog pregovaranja, je bio uvjet normalizacije odnosa sa Kosovom, odnosno s Prištinom. Hrvatska predsjednica je bila na inauguraciji novog predsjednika Kosova nakon Atifete Ahjage, sada je došao Hašim Tači kao novi predsjednik. Mi znamo na koji način zapravo službeni Beograd je do sada gledao na Hašima Tačija. Hašim Tači je zapravo prilikom svoje inauguracije rekao da jedan od ciljeva normalizacija odnosa Beograd-Priština. Što očekujete po tom planu? Je li zapravo Srbija definitivno ide u tom pravcu da bi u tijeku pregovora došao u situaciju da na kraju prizna Kosovo, odnosno Prištinu? Pa Kosovo je međunarodno priznata država, ne od svih članica Europske unije. Sjećamo se, Hrvatska je priznala vrlo inteligentno, koordinirano sa nekim drugim susjednim državama i podržava kosovske i reforme i njihov put prema Europskoj uniji. Kad god je rasprava u Europskom parlamentu o Kosovu, mi smo u komunikaciji s našim kolegama, nastojimo im prenijeti iskustva i naravno da sve što se odvijalo u našim relacijama na zadnjih 8-9 godina pokazuje da im želimo na tom putu pomoći. Srbija ima vrlo specifičan pregovarački proces. Poglavlje 35, takozvano poglavlje u koje se stavljaju ostala pitanja, imala ga i Hrvatska, je za Srbiju postalo ono što se naziva odnosi između Srbije i Kosova. I cijeli taj proces uspostavljanja pomirenja načina, modus vivendi, modus operandi, osobito sjevernog dijela Kosova, su od kapitalnog značaja i za put Srbije i za put Kosova prema Europskoj uniji. Činjenica da je Kosovo zemlja koju 5 članica nije priznalo, možda za naše gledatelje koji ne prate toliko tu temu, trebamo spomenuti, dakle, da je riječ o Španjolskoj, Slovačkoj, Rumunjskoj, Grčkoj i Cipru. Dakle, sve one nisu napravile taj korak, uglavnom radi nekih svojih razloga. Kad malo ljudi analiziraju kojim tim zemljama riječ, sve postaje jasno. No, zbog toga i sam sadržaj njihovog sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju drukčiji. On se uglavnom bavi onim temama koje su nadležnosti Unije kao cjeline, a ne onoga što se naziva dijeljenom ili mješovitom kompetencijom država članica i Unije, zato upravo zbog tog ratifikacijskog procesa.
Tako da Kosovo ima jedan specifičan put. Ja mislim da je i na Kosovu potrebno podići razinu političke kulture, dijaloga, tolerancije. Imali su oni puno problema. Među sobom govorimo o albanskim strankama. Dakle, imali ste i incidente u parlamentu i nedovoljan stupan dijaloga, što se na neki način u zadnjih nekoliko godina pokazalo i u Makedoniji, i u Crnoj Gori, i u Albaniji. Tenzije, bojkot parlamenta, demonstracije. Dakle, ima jedna slika tog dijela jugoistoka Europe koja nije najpozitivnija kada ju gleda neko iz uređene optike članica Unije, Sjevernoatlantskog saveza ili općenito starih zapadnih zemalja. Dakle, tu će trebati puno napretka, a ovaj dijalog između Srbije i Kosova ključan je za jednu punu normalizaciju, a da li će to u jednom trenutku dovesti do priznanja, to je malo na daljoj budućnosti nego što je to sada. Dakle, treba se stvoriti preduvjet da neko od lidera u Srbiji napravi taj korak, a ne vidim baš da će neko od njih žuriti da to radi, osobito ne u predizbornim vremenima. U ovom trenutku i Hrvatska je na neki način u fokusu u Srbiji, s obzirom na to da je Hrvatska odlučila blokirati poglavlje 23. Naravno, deblokada poglavlja 23 je uvjetovana za sada s tri uvjeta, kako je rekao ministar vanjskih poslova Kovač, dakle to je suradnja s Hagom, Srbije s Hagom prije svega, odnos prema hrvatskoj manjini, sad je to prošireno koliko mi se čini na manjine, općenito na manjine u Srbiji, te jurisdikcija beogradskog tog takozvanog mini Haškog suda. Kako vi gledate na to? Je li Hrvatska zapravo ostala na neki način izolirana? Je li to pitanje koje u Europi gledaju kao ipak bilateralno pitanje koje se ne bi trebalo rješavati na način da se blokira Srbija prema putu u Europi? I je li zapravo Srbija, evo, malo smo pričali prije same emisije, na neki način i superstar, znači zvijezda pridruživanja Evropskoj uniji? Je li je možda tako neki gledaju? Da, dajte mi malo taj kontekst. Pa evo ovako, najprije sve ove tri teme koje ste vi spomenuli, koje su prisutne u medijima i koje je ministar artikulirao, to su sve teme koje su stalno prisutne u odnosima između Hrvatske i Srbije. One su godinama dio našeg bilateralnog dijaloga, ali su godinama i dio sadržaja rezolucije o Srbiji koje se usvajaju u Europskom parlamentu. Mi smo i teme uz to i nestalih osoba i pitanja granice, naravno pune provedbe bilateralnog sporazuma o zaštiti manjina. Zašto je on bitan za Hrvatsku, da budemo vrlo precizni? Hrvatska, kao što znamo, svojim ustavnim zakonom omogućuje srpskoj manjini fiksna tri mjesta u Hrvatskom saboru. Ideja je bila bilateralnim sporazumom iz 2003. godine da se i hrvatskoj manjini omogući fiksno mjesto u Narodnoj skupštini Srbije. Međutim, taj bilateralni sporazum to nije tako precizno regulirao i postoje vrlo jasna očekivanja na našoj strani da Srbija krene, pa ako treba i ustavnu reformu, da se to osigura. Dakle, ovako ovisimo o tome da li će neko u nekoj stranci na listi staviti. Tako, biti na listi ili će neko proći prag, što nije baš tako realno. Nema Hrvata jednako u Srbiji kao što ima Mađara. Znamo da je sada taj broj negdje oko 57 tisuća. Proces asimilacija, brojni su i otišli, pa onda ovo pitanje asimiliranja i drugog tretiranja Hrvata, Bunjevaca kao svojevrsne posebne manjine. Sve su to elementi koji idu ka razvodnjavanju hrvatskog korpusa u Srbiji i njegovom ukupnom umanjivanju. Dakle, Hrvatska kao država ima jednu od glavnih zadaća da štiti prava Hrvata kao manjine u zemljama gdje one postoje, odnosno Hrvata u Bosni i Hercegovini kao konstitutivnog naroda. To je naša kapitalna zadaća. Zato su te tri točke identificirane. Točka koja je najbitnija i koju smo mi našim prijateljima u Europskom parlamentu, a i Srbiji, želi prenijeti, sjećate se rezolucije prošle godine, gdje je po prvi puta u međunarodnom dokumentu, odnosno u EU dokumentu, opće emancipiran zakon o nadležnosti državnih organa Srbije za procesiranje ratnih zločina. Osobito se referiramo i naravno da smo eksplicirali to da su to članci 2 i 3, gdje je Srbija prenijela katalog kaznenih djela prema statutu Haškog suda u taj svoj zakon, ali je dala ovlasti svojim i sudu i tužiteljstvu da konkretno progoni državljane drugih država, primjerice hrvatske državljane, za zločine koji su kaznena djela počinjeni u Hrvatskoj protiv državljana koji su isto hrvatski. E to
je nešto što nije normalno i što nije uobičajeno. Vodimo račune, važno je da ljudi to shvate, dakle, naši. Kako je taj zakon donesen? Nije on donesen zato što ga je Srbija htjela. Taj zakon je donesen na pritisak enorme međunarodne zajednice tijekom 90-ih, početkom 2000-ih, kada se promijenilo, kada je pao Miloševićev režim, da bi se procesiralo sve one koji su bili fizički u Srbiji, a počinili zločine na teritoriju Hrvatske, Bosne i Hercegovine. Što oni danas stavljaju kao argument da zapravo... Točno. Kao, rekli su, ne bi nikad bili procesirani ljudi s Ovčara i ne znam koji su napravili tamo zlodjela, da nije bilo tog suda. Naravno, imate uvijek, znate da je pitanje ekstradicije, da li ćete izručivati vlastiti svoje državljane i tako dalje, međutim... Da, mislim, malo je labavo, ali... Međutim, kao... Srbija je na taj način sebi dala pravne temelje, ali oni su temeljem svog kaznenog zakona ovako i onako to mogli procesirati, a drugo je pitanje da li su bili spremni, ako budu išli u Europsku uniju i prihvata institut Europskog uhidbenog naloga koji omogućuje izručivanje vlastitih državljana, oni bi svoje državljane ovako i onako mogli izručivati drugim državama. Međutim, ono što se, gdje Hrvatska ima problem? Nije Hrvatska neka bilo koja treća država. Mi smo susjedna država, država koja je bila žrtva velikosrpske agresije. I nama je neprihvatljivo da nas se 2010. reaktivira optužnice vojnoga tužiteljstva Jugoslavenske narodne armije protiv visokih dužnosnika u Republici Hrvatskoj 91., 92., 90. i da ih aktualne institucije Srbije na neki način traže i zahtjeva njihovo izručenje. Slučaj, poput, sjećate se Tihomira Purde, sjećamo se Veljko Marić, za kojeg se našla jedna pragmatična solucija, u Bosni i Hercegovini Divjak, Ejub Ganić, sve su to potezi gdje je Srbija, koristeći taj zakon, išla ipak niz koraka dalje. I vrlo selektivno. I vrlo selektivno i napravila krupne političke probleme, stvorila pravnu nesigurnost. Mi smo ostalom članica Europske unije, isto što i Slovenija. Vi ste rekli jednu dobru riječ, da li smo ostali izolirani. Da postoji hipotetski barem jedan slučaj protiv bilo kojeg slovenskog državljanina za, recimo, srpanj 91. Da postoji jedna takva optužnica zahtjevna, onda bi naši prijatelji u Sloveniji bili puno aktivniji, puno angažiraniji, jer bi shvatili da je nadležnost ovoga srpskog zakona pokrila i Sloveniju i slovenske državljane. Ako toga nema, onda naravno da oni nisu toliko aktivni. Zato je važno da se ovo pitanje... Iako ta nadležnost u teoriji, dakle na papiru, i pokriva u ovom trenutku i njih. Da, pokriva sve države bivše SFRJ. Pokriva i Sloveniju, i Bosnu i Hercegovinu, i Crnu Goru, i Kosovo, i Makedoniju. Ali ne bi konkretan slučaj do sad, pa sami ti nisam ni izreagirao. Zato mi jesmo u rezoluciju Europskog parlamenta pozvali Srbiju da revidira taj zakon u suradnji sa susjednim državama i uz potporu Europske komisije. Dakle, u redu je da Srbija procesira one koji su počinili zločine, a njihovi su državljani. Ali nedopustivo je iz našeg kuta gledanja da Srbija procesira pred svojim sudom i, dakle, stvara pravnu nesigurnost da li će neko biti uhićen negdje u slučajnom prolasku, kao što je bio Marić, kroz teritorij Srbije, a godinama je ranije prolazio neko drugi, onda nama kao državi to predstavlja krupan politički problem. I zato mi jesmo dva puta i ove godine i lani signalizirali Srbiji, vrlo jasno, vaš zakon je krupni politički problem za Hrvatsku. Dajemo vam signal. Promijenite ga, jer on ovakav kakav je, ne može opstati, barem u onim dijelovima koji se odnosi na nas. To se može učiniti da promijene određene odredbe toga zakona, to je jedna svojevrsna hibridna regionalna jurisdikcija bez presedana koje nema nigdje. To što oni Europskoj komisiji i pravnim stručnjacima tumače da riječ o univerzalnoj jurisdikciji, da rade što rade i drugi, to je sada već stvar interpretacije gdje mi moramo učiniti dodatne napore da razjasnimo kolegama u Briselu koji se s time bave, da to nije klasična univerzalna jurisdikcija da gonite ratne zločine koje inače niko ne bi gonio u njihovim državama ili da njihovi pravosudni sustavi ne funkcioniraju. To je nešto sasvim drugo. I ne možemo miješati kruške i jabuke. Tu moramo biti vrlo jasni i eksplicitni. Zato ovo što vi ste spomenuli riječ blokada, ja ne bih rekao da smo još u fazi blokade. Mi smo u fazi vrlo jasnog artikuliranja preciznih interesa po ove tri točke, dakle provedba obveza glede zaštite manjina,
puna suradnja Srbije sa Haškim sudom, to se odnosi i na doček osuđenih ratnih zločinaca u Srbiju, kada dolaze, kojih dočekuje i kako. A treća je, naravno, promjena ovoga zakona, gdje Srbija, kao što smo rekli, radi nešto što bi moglo biti mini Hag nakon Haga, što je neprihvatljivo svima koji su... Je li zapravo postoji mogućnost da se izvrši nekakav pritisak iza zavise, ja mu to tako reći, pritisak na Hrvatsku, da Hrvatska popusti, odnosno reterira po pitanju... Pa može se raditi pritisak, ali ja ne vidim nikakav razlog da mi budemo nešto osobito impresionirani. Da. Nemamo zašto biti impresionirani. Je li Srbija zvijezda pristupanja Evropskoj uniji? Pa ne bih rekao da je Srbija zvijezda, ali sigurno je da postoji jedan krug ljudi koji žele ubrzati taj proces evropskog puta. Na temelju Srbije, čega? Pa iz gospodarskih interesa, iz one najvažnije krupne činjenice, to je da većina ključnih članica Evropske unije i aktera u Evropskoj uniji koji utječuju na proces žele da se Srbija ipak usidri čvrsto prema zapadu, prema Europi. Da li razumijevanje današnje orijentacije Srbije i poznavanje Srbije je jednako kod nekoga ko recimo pozna Srbiju kao što je pozna Hrvatska ili da li ju bolje poznaju neke zemlje koje su možda dalje, da ih sada ne nabrajam, to je drugo pitanje, ali Srbija mora pokazati konzistentnost i svrstavanja s Europskom unijom u vanjsko-političkim temama. Dakle, ne možete biti i uz Putina i uz kancelarku Merkel, to ne ide, jer je Putin pokazao da na nizu tema je sasvim dijametralno suprotan. I s te strane Srbija evo imala prigodu biti godinu dana predsjedavajuća OESS-a. To je bila svojevrsni test kako će se ona ponašati na međunarodnoj sceni balansirajući između tih dviju orijentacija. Nije isto što govori predsjednik Nikolić kada se susreće s Putinom i onim što nekad čujemo recimo od premijera Dačića kad ide u Berlin. To nije ista retorika. Dakle, moramo vidjeti o kojoj Srbiji mi tu govorimo. Naravno da je naša želja da se Srbija stabilizira, da ide prema zapadnim standardima, da ispunjava kriterije kao i sve druge zemlje. Ovo su pitanja koja se mogu riješiti i postoji način da se u tehnologiji pregovora u poglavlju 23, dakle pravosuđu i temeljnim pravima, a dijelom i u ovom poglavlju 24, pravda, sloboda i sigurnost, ta pitanja artikuliraju kroz takozvana međumjerila, jer je njihova metodologija pregovora drukčija. Zašto je sada taj medijski pristupak, pritisak, da li je blokada ili nije? Zato što tehnologija pregovora Srbije, za razliku od nas, je napravljena na način da progres u poglavlju 23 i 24 uvjetuje napredak i u drugim poglavljama. Dakle, ona su vezana. Nema napretka od drugih ako se ova poglavlja ne otvore i ne krene se. I tu je znači, važno... postoji nekako poglavlje, odnosno 23 i 24, koje je zapravo, ajmo to tako reći, bazično. Ona su sistemska poglavlja. Dakle, ta poglavlja imaju za cilj da Europska unija vidi da li institucije jedne zemlje funkcioniraju ili ne. Da li se poštuju ljudska prava, da li se minimum vladavine prava realizira normama, prema europskim standardima. Ona su najmanje vezana za aki, a najviše su vezana za generalne standarde uređenosti jedne države i njenog funkcioniranja. Tako je bilo i kod nas. Ali sjećate se kod nas, nama je trebalo 5 godina nakon otvaranja pregovora da ispunimo mjerila za otvaranje, pa smo ih otvorili i u godinu dana zatvorili. Naučene lekcije hrvatskog puta je ova poglavlja otvoriti na početku, vrlo ih jasno strukturirati sa mjerilima za otvaranjima, privremenim mjerilima, međumjerilima i mjerilima za zatvaranje kroz cijeli pregovarački proces. Tako da je sada važno da Hrvatska, prije svega na razini vijeća, dakle diplomacija i ministarstvo, sa komisijom vrlo jasno artikulira na koji način će u međumjerilima za poglavlje 23 biti postavljen kriterij izmjene ovog zakona, odnosno ova druga dva pitanja, to je suradnja s Haškim sudom koja već postoji u startu i naravno zaštita manjina, nije reč samo o hrvatskoj manjini, ali hrvatska da, vidim manjina da se je za nas proširilo uz tako, hrvatsku manjinu. Evo, prema tome mislim da su ovo jasni politički signali vodstvu Srbije da ozbiljno shvati ovo pitanje. Ja ne očekujem da će Srbija nešto puno napraviti po tome u narednih 15 dana dok ne prođu ovi izbori, ali kad prođu izbori, ako se želi ići ozbiljno naprijed, ovo se pitanje mora riješiti. Mislim da je ovo trenutak da ga se jasno postavi, vrlo transparentno, ne maliciozno, nego principijalno. Poštovani gledatelji, gledate emisiju Pogled s Markovog trga. Naš večerašnji gost je Andrej Plenković. Ostanite uz nas, mi ćemo se malo odmoriti. Nakon toga nastavljamo s aktualnim političkim temama.